Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Ozge i Agis Gogbedemirci doživjeli su nesreću nakon što su viđeni zajedno. Ozge i Agis Gogbedemirci, jedan od najpopularnijih parova u Turskoj, televizijskom svijetu doživjeli su nesreću. Prometna nesreća nedugo nakon što su viđeni zajedno, dok je incident izazvao veliku buru svijetu magazina. Obožavatelji para se nestrpljenjem iščekuju detalje. Gogbedemirci i Ozge i Agis u posljednje su vrijeme često viđeni zajedno. Par koji je već duže vrijeme na dnevnom redu zbog međusobne emotivne povezanosti. Neki dan na večer je viđen kako večera sam u jednom lokalu. Ozge i Agis i Gogbedemirci izjavili su da su proveli sretno vrijeme zajedno i da su i dalje podržavali jedno drugo, ali nažalost. Te lijepe trenutke ubrzo su zamijenili strašnim trenuci. Samo nekoliko minuta nakon odlaska sa mjesta nesreći, par je doživio nesreću. Vozeći se kroz gustu istambulsku gužvu, vozilo kojim je upravljao Gogbedemirci sudarilo se s drugim vozilom. Od silnog udarca vozilo je izletjelo sa cesti, a na vozilu bračnog para nastala je velika materijalna šteta. Na mjestu događaja odmah su upućene ekipe hitne pomoći i policija. Jedan od svjedoka je rekao: odjednom se začula velika buka, u vozilu su bile dvije osobe i odmah smo pokušali pomoći. Oboje su bili u šoku, ali su jedno drugom davali podršku, rekao je. Veliki pozdrav.